Zapravo je vrlo bitno istaknuti i ovdje probleme s kojima se suočavamo u Osječko-baranjskoj županiji i ponukana sam inicijativom građana grada Belišća. Vjerujem da ste i upoznati sa problemom jer problem traje već duže vrijeme, već nekih više od 3 godine. Dakle, i kvaliteta života ili kako ste sad rekli kvaliteta življenja sigurno im je narušena. Indikativno je da su visoke vrijednosti sumporovodika primijećene na području i grada Belišća, ali dotiče se sigurno i grada Valpova. I ono što je važno reći da je Državni inspektorat već reagirao nekoliko puta, da očito da se problem ne rješava, da oni subjekti gospodarski koji stvaraju velik problem u neadekvatnom i industrijskom mulju i gospodarenju otpadom trebaju biti određeno sankcionirani. Svakako Državni inspektorat je već izdao u jednom trenutku i mjeru otklanjanja nepravilnosti, a nadam se evo da će reagirati ponovno, ali da ćemo osim uklanjanja nepravilnosti trajnije riješiti problem, da gospodarski subjekti mogu poslovati i raditi, a da građani grada Belišća nemaju ovaj državni tajnik. Poštovana i uvažena saborska zastupnice, hvala vam na pitanju. Pogodili ste temu. Ja sam u ovom mandatu državnog tajnika od srpnja ove godine. Već početkom kolovoza sastao sam se sa predstavnicima nevladine organizacije iz Belišća upravo na tu temu, a osobno sam obišao teren, uvjerio sam se u to o čemu pričate, a evo i osobno sam nazočio sastanku na kojem je ministrica Marija Vučković ugostila predstavnike vaše Osječko-baranjske županije i zaključci koji su ondje definirani daju nam za pravo tvrditi da će to vrlo brzo biti i riješeno. I osobno se tome nadam i svakako da pozdravljam inicijativu da tvrtka opstane zbog toga što je evo i na korist pučanstvu lokalnom, ali se mora se pridržavati zakona.